U glavnoj utrci Kupresa Valanša 23 natjecatelja su na znak organizatora potrčala prema svojim biciklima i hrabro se upustili u snježnu avanturu. Bilo je i padova, no u konačnici svi su došli do cilja. Međutim, pobijediti je mogao samo jedan. Nije mi prvi put ovdje, prošle godine isto bio, prvo mjesto osvojio, staze drugačija naspram prošle godine, više klizava mogu reći i kako sam čuo, mnogo je teža nego što je jutros bila. Vozio sam već prošle godine, ali ove godine je bilo to bolje organizirano. Prva utrka je prvo mjesto, ova druga utrka drugo. Staza je bila na početku dobra, a sad je već malo lošija. Kako nas je više prošlo, meča u snijeg. Mnogima je to bila prva vožnja po snijegu, a nekima i prvi susret sa snijegom uopće. Staza je teška, ali stvarno iskustvo je nevjerojatno. Baš nevjerojatno. Prvi put sam inače stvarno uopšte bukvalno na snijeg, a kamoli s biciklom. Tako da stvarno sam oduševljen. Trenutno ne znam šta bi moglo da me spriječi za sljedeće godine da dođem. Mada bilo je malo pehova, padao sam, ali brzo sam se dizao. To je dobro. Prvi put da vozim po snijegu i definitivno je nezaboravan doživljaj i voz po snijegu jer to je sve van kontrole, to je samo adrenalin i vožnja, nema ništa drugo, ali bilo je fenomenalno vrijeme, super ljudi su, super raja, stvarno nemam nikakve zamjerke, možete me očekivati sigurno sljedeći put. Ovo je jedan pokušaj da zimsku trčku sezonu u Kupresu obogatimo i ovim biciklističkim programom, koji evo nadam se svima zanimljiv i da ćemo to nastaviti iduću godinu. To je bio cilj toga i normalno da se biciklisti druže do ljeta jer ipak je ljeto naša sezona i mi planiramo imamo velike planove za ljetnu sezonu. Bit će to treće međunarodno Kupres Enduro rekreativno brdsko-biciklističko natjecanje. Cilj utrke nije primarno natjecateljski, već promovirati Kupres kao poželjnu brdsko-biciklističku destinaciju, a na prošlogodišnjem je sudjelovalo 70 natjecatelja iz Europe i zemalja u okruženju.